kada vjerujemo u Boga, božanska svjetlost i božanska toplina dolaze od nas. Ljudi oko nas to osjećaju. Svijetli ljudi uvijek posežu za svjetlom i za dobrotom. Ljudi čija je duša puna vjere u Boga čine dobra i svjetla djela. Pomozite onima oko vas, onima kojima je pomoć potrebna. Nažalost, postoje ljudi koji su potpuna suprotnost svjetlim ljudima. Izdaju ih ljutnja i razdražljivost. Duše su im prazne, ali sve se to može promijeniti. Ponekad je dovoljna jedna mala zraka ljudske topline koja susretne takvu osobu i zauvijek joj promijeni život. Duša je počima biti ispunjena ljubavlju i toplinom. Kada promijenite svoje razmišljanje i steknete vjeru, sve se u vašem životu mijenja nabolje. Vjera u Boga vam ne oduzima život, već ga čini boljim i sretnijim. Sa Bogom u duši lakše je doživjeti bilo koju situaciju u životu. Sa Gospodinom je život lakši. Bog je uvijek tu. On pomaže u svemu. Ne trebate ga ni pitati. Kada se počnete moliti, Gospodin već zna kakvu pomoć trebate. Gospodin vam je naklonjen u svemu. Samo treba živjeti po Božjim pravilima. Treba stalno raditi na sebi i jačati svoju vjeru. Uostalom, toliko mnogo je iskušenja na ovom svijetu. I važno je ne skrenuti s pravog puta. Idi ravno i dokaži Bogu koliko ga volimo. Da je naša vjera čista i jaka. Da smo dostojni toga da se nazivamo djecom našeg Gospodina. Hvala Bogu na svemu.